Poštovanje i dobra večer, dragi gledatelji. Pratite emisiju Dišpet u programu Mreže TV. Naša tema večeras su kickboxing. Gosti su Antonio Plazibat i Veljko Vetma iz splitskog kluba Ameno. Isto tako govorimo o jednom nježnijem sportu, a to je sinkro plivanje. I pripremili smo za vas jedan prilog. Ostanite s nama. Dobra večer u našem studiju. Želimo Antonio Plazibat, pobjedniku K1 turnira u Japanu, kao i njegovom treneru Veljku Vetmi. Dobrodošli u naš studio. Dobro večer. Drago mi je da smo imali nos i da smo u emisijama prije ugostili Antonija, govorili o njemu, snimali ga, kako Antonija, tako i Branka Cikatića, i najavljivali ovu manifestaciju koja se dogodila u Saitami Areni prošlog mjeseca, kada je Antonio u poluteškoj kategoriji osvojio naslov K1 prvaka. Sve čestitke, naravno, dug je put i trnovit do ruža. Čestitke treneru, cijelom klubu i naravno splitskom prvaku, najboljem borcu, jednom od najboljih svih vremena, Branku Cikatiću, koji je uvelike zaslužan za Antonijev put u Tokio. Sama priča počela je još prije 5 godina kad si ti počeo trenirati kickboxing. Da. Kad sam počeo trenirati, to je bio jedan od ciljeva da na kraju nastupim u tom Japanu i Saitama Areni u Tokio Domu, da se idem boriti tamo. Jer to je, Japan je meka za kickboks i tamo su uvijek bili i ostaće svi najbolji borci. Sad se to popet, taj K1 se reaktivira nazad i opet poče održavati priredbe i vraćaju to što su bili u pauzi par godina radi nekih problema, ali sad je sve opet dobro i meni je drago da sam prvi koji je nastupio i prvi koji je osvojio u tome, ramo reći, novome K1 teškaškom turniru što su održavali. K1 nije u stvari početak osvajanja titula. Bilo je u toga kad je riječ o tebi i ranije. A je, osvajao sam kao amater, sam pobjedio više sve borbe, izgubio sam jednu i isto tako kad sam prešao u profesionalni sport, krenjao sam sa tim FFC Futuresom, osvojio sam to. I onda sam išao dalje, radio borbu po borbu, borio se sa sve težim protivnicima i to mi je zapravo otvorilo vrata da me Branko ubaci tamo u Japan, da se borim tamo. Malo su bili skeptični, pošto nemam baš toliko puno borbi i iskustva kao drugi borci, ali eto, dobro sam to odradio, dobro smo se spremili, fizički sve je dobro prošlo kako treba, nema nikakvih ozljeda i sad nazad na trening i idemo dalje. Dobro, i karijera nije također prošla bez ozljeda, bilo je i nekih problema s okom, da. Operacija. A bilo je ozljeda, ali hvala Bogu, nikakve teže ozljede nisu bile, to su sve sastavni dio sporta, samo ta ozljeda oka je malo duže trajala. Nije, operirao me vrhunski doktor, tako da nije bilo nikakvog problema, sve je super zarasta, nisam osjetio nikakve posljedice nakon, sve je dobro. Zdrav sam, mlad sam. Zdrav sam, mlad sam, 23 godine, točno dobro si rekao. Zdrav sam, mlad sam. Veljko, sjećaš li se Antonija kada je došao trenirati? Sjećam se Antonija. Bio je malo teži nego sad. I onda smo počeli lagano. Pripremali smo ga za to prvo juniorsko, ajmo reći. Prvenstvo koje osvoja pri juniorskom, ovako prvenstvo svijeta u super teškoj kategoriji. Nekada je čak imao 116 kila, prirodno, ono, bez ono, takvih genetski. Pa smo onda odlučili, kada je prešao seniora, da probamo to spustiti na 9-1. Da odradi par mečeva u tih 9-1, da ne ide odmah u super tešku kategoriju i onda smo pomalo osvajali državno do 9-1 kao senior i bio na prvenstvu svijeta, drugi. Išli smo na Futures, išli smo na Croatia Open, osvajali sve, mislim, baš je odlično se pokazao, ali sve teži i teži protivnici, to je dovelo do ovoga da danas nema, ono, da može ući u ring skoro sa svakim borcem. Ameno, jedan klub koji je osnovan, čini mi se, 2003. godine. Jedan dug put, 14 godina, što ste sve napravili u tom razdoblju? U tom razdoblju sam se priključio nakon 4 godine, 2003. Ja sam se 2006. priključio klub, nakon 3 godine. I malo pomalo smo, imamo dosta rezultata i prvaka, juniorskog prvaka Evrope, on je prvak svijeta, vice prvaka svijeta, imam baš dosta medalja što se tiče 3-4 natjecatelja, ali rezultata, odlične rezultate smo odrađivali. Kako ste uspjeli ući u tu priču vezano za K1 turnir velikih i Japan, mislim da je tu Branko odigrao presudnu? Branko je tu mene pozvao na sastanak
čuo za njega preko prijatelja neki i tako, pitao me je li on dobar, ja sam rekao da je. I onda je on rekao mu da šansu, prvo smo trebali raditi neki turnir, četiri borca da se vidi ko je tu najbolji, pa su neki odustali od toga. Onda je Branko nije rekao neko on ide direktno jer nema šta, ako neki odustaje od borbe znači da nisu za... Da radu mu mečeve, i onda je on, njega je ono pogura i bilo je iz početka problema, baš zbog toga što je on rekao 12 mečeva samo ima, Japanci nisu bili, bez obzira što je Branko, nisu bili zadovoljni dok mi nismo vidjeli videa ta i neka imena koja je pobjedija. Ti ljudi isto kotiraju malo, ono, visoko su kotirali, na primjer Bogdan Stojka 8. na svjetskom listi, to nekom. I onda su rekli, ajde nek, i sad su super zadovoljni. Sad se samo smiju. Sad je duša na mjestu. Vratimo se mi malo u Tokio i na ovaj turnir. Tri borbe, je li tako? Tri pobjede. Kad si saznao imena protivnika, koliko ste ih proučavali? Je li bilo možda straha, treme? Kad sam saznao imena svih protivnika u turniru, pogledao sam više puta njihove borbe nego... Tako da sam dobro znao šta će raditi, a i imam osjećaj da sam znao šta će oni napraviti prije nego što oni naprave. Proučio sam njihov stil borbe, isto tako sa trenerima smo dogovorili taktiku kako bi se najpametnije bilo boriti, raditi. Cilj je bio pobijediti šta prije nokautima, tako da smanjimo ozljede, da ne dođem u treću borbu sa traven cilj i da ne bude tijelo natečeno. To smo uspjeli, neke sitne ozljede su bile u trećoj borbi, ali ništa strašno, opet sam mogao pokazati da sam spremniji i bolji od protivnika i uspjeti osvojiti taj turnir. Ta tri meča koji je bio najteži? Finale, da. Zašto? Ma, on je iscrpljen sve skupa i malo ozljeda, ali Ibrahim Elbouini je iskusan borac, već dugo se bori, u Nizozemskoj je gore velika zvijezda i ja mislim da je rangiran peti teškaš na svijetu. Dobro, kad je Gongo značio kraj zadnje runde, nekako si bio siguran da je ta titula. Skočio sam na konope jer znao sam da neće, može ići jedino u četvrtu rundu, a udariš u četvrtu rundu, on je gotov jer ja sam, ima snage, a on se jedva stao na nogama. Dobro, tek su ti 23 godine, za ovaj sport kaže se što stariji, iskusniji, to i bolji. Da, a sad je cilje, krenja sam s treninzima, cilje je nastaviti trenirati, davati sve o sebe, raditi na sebi svaki dan, da ide to sve na jednu veću razinu još. Fizička sprema i snaga, a što se tiče iskustva, kao bude dolazio iskustvo, moći pokazati više toga u ringu, jer praktički tek sam zagrebao površinu. Tek. Nisam još pokazao ništa od toga što mogu, tek to dolazi da pokažem sve što može i što sam u stanju učiniti u ringu. Što ti je Branko rekao, kakvi su njegovi savjeti za ring bili? Ma, on je zadovoljan i sretan zbog toga što sam to osvojio, to što je on bio tamo sa menom. A njegovi savjeti su bili da više kako se ponašat, šta treba raditi, koju taktiku koristiti. Prema medijima i to i između rundi šta raditi, to jest između borbi, prve, druge i treće borbe šta radi, pošto nisam nikad bio na turnirskom stilu natjecanja, on je to odradio par puta, pa ima više iskustva bez toga. Da, 1993. prvi K1 turnir Branko osvojio, poslije njega još jedan Hrvat, a to je Krokap. Veljko, evo sad jedna prekrasna stvar se dogodila, ali sad je to i velika obaveza, treba opravdati renome jednog šampiona. Treba opravdati, trebamo, imamo sad do godine, skoro pa potvrđene, treći, peti, sedmi mjesec borbe, super fight borbe, znači po jednu borbu, pa iza ljeta jedna borba i onda krajem godine ponovo turnir, gdje on brani pojas sa 7 novih izazivača koji će se, oni će iskristalizirati ko će biti, pa ćemo vidjeti. I to je bilo odlično kad bi uspio to ponoviti. To je bilo ono, Branko je napravio jedno, da on napravi dva puta, to je bilo baš posebno nešto. Kad i to zarad. Kad će Split biti domaćin jedne takve slične priredbe, kvalifikacije ili nešto tako? Split će biti domaćin kad treba skupiti još malo iskustva, treba proći po meni još jednu desetak dobrih mečeva da odradi, pa ćemo onda vidjeti opciju za Split. Već smo imali neku opciju, ali to treba pričekati malo, bolje da to bude kako treba. Dočekan si u klubu, u kući, kao veliki prvak, je li sad, kakav je to osjećaj? Što reći? Lipo vidi da se prijatelji vesele, da su svi tu uz tebe, ali tu, kao što kažem, imam tek 23, sad ću napuniti 24 godine brzo, još sam mlad. Stritan sam zbog svega, zadovoljan sam što sam napokon dokazao nešto da mogu. Ljudi su me počeli shvaćati ozbiljnije i u kickboksu i van sporta, a
Ja mislim da tek nisam, da tek krećem s karijerom, još nisam, siguran sam da nisam pokazao ni blizu šta mogu i želim pokazati svima i kroz sljedećih 10 godina drmat svjetskom scenom borilačkih sportova i biti tu jedan od najvećih imena i promovira se dobro i učiniti velike stvari, raditi velike mečeve, boriti se pred masu ljudi i tako, volim se dokazivati i želim se boriti samo s najboljima i to je to. Svaka čast na ovim riječima, Veljko, kickboksing često o borilački sportovi imaju neke predrasude, međutim nije to baš tako. Nije to baš tako, pravi sportaš je pravi sportaš, ovi koji su došli u kickboks samo da bi malo naučili, da bi bili neki redari, to je nešto drugo, to ne ulazimo u te opcije, ali mi smo tu za sport, ali da pokažemo. Pred njim je sad zbilja karijera, NL je mlad, je to Branko je sa 39 godina, ja mislim Filipović sa 37, on je to sa 23 godine napravio, a to zbilja. A pred njim zbilja, on je taki kapacitet da još što se tiče snage tu nije problem napredovati, ono, ali tehničko-taktički još se dosta može digniti, tako da ovo sa šta je pokazati još će puno više pokazati. A normalno kako budu išli mečevi sa iskustvom je čovjek sve bolji i bolji, jel? Daj Bože da ne bude ozljeda. To je najvažnije, da izbjegnem ozljede, ali kad je čovjek dobro spreman, onda teže se ozljedi, znaš, kad nisi spreman pa kad primaš više po sebe nego što treba, onda je to nije došlo. Hvala vam puno na gostovanju i emisiji, sve čestitke još jedan put kako Antoniju, tako treneru, Branku Cikatiću, cijelom klubu. Ponosni smo i sretni, puno lijepih, dobrih sportskih trenutaka, dobrih mečeva, spektakularnih pobjeda, nokauta. Od srca vam želimo. Eto. Hvala. Dragi gledatelji, toliko o kickboksingu danas. Ostanite s nama. Malonogometni klub Olmisum osnovan je prije 2 godine u vrlo kratko vrijeme postiže sjajne rezultate. Prošetao se županijskom ligom, a prvu sezonu kao drugoligaš drži prvo mjesto skupine Jug. Obzirom na trenera, kadar i podršku glavnog sponzora koji je izgradivši dvoranu u Omišu pružio fantastične uvjete za rad, rezultati su očekivani. Ivica Osibov bio je sjajan igrač, osvojio 3. mjesto sa Splitom u Portugalu na prvom futsal europskom prvenstvu, što je najveći uspjeh klubskog malog nogometa u Hrvata. Ivica Osibov, trener je malonogometnog drugoligaša Olmisuma. Evo, nakon osnutka 2015. godine dobro grabite u drugoj malonogometnoj ligi i imate dobru ekipu. Pa je, nakon županijske lige koju smo osvojili bez poraza, evo sad smo u drugoj, prvi smo. Idemo kraju prvog dijela, imamo još 2 kola, bižimo 4 boda drugoplasiranome i sve ide po planu i programu. Je li su se poremetili planovi i program nakon poraza protiv sveučilišne ekipe u Splitu? Pa nisu, pa ne bi bilo normalno da 2 godine nismo izgubili utakmicu, neke 28 službene utakmice nismo izgubili i naravno da moramo i kiksati, ali iz tog poraza smo naučili neke stvari, nije bilo stresova, nije bilo panike, ja sam inače takvog mišljenja da ti derbi nikad neće odlučiti prvaka, odlučit će male utakmice, žao nam što smo izgubili, ali idemo dalje, vratili smo se u pobjednički niz. Kakva je ekipa ove godine u odnosu na prošlu? Pa ekipa je ista, slična, neki igrači su došli, neki su otišli, ali u globalu smo isti. Evo sad ćemo vidjeti šta raditi na polusezoni, da li se već spremati za neke veće stvari, jer imamo ozbiljne ciljeve, ozbiljne planove, pa ćemo vidjeti. Ko vam može osim sveučilišne ekipe poremetiti i pomrsiti račune ove sezone još možda? Pa ima još dobrih ekipa kao što je Hajduk, kao što su Jezera. Tako da jako bitno ko će izdržati kontinuitet, znači svako odigra dobru utakmicu, ali evo Hajduk je na primjer ono nekako iz prikrajka, a u stvari ima jako dobar raspored drugi dio, ima 13 utakmica na gripama, tako da će bit će zanimljivo. Koliko ste već malo nogometni trener? A evo 4. godina. Jeste li zadovoljni napretkom, evo i uvjetima ovdje na koncu? Pa ja ovakve uvjete još ni u karijeri nogometno dok sam igra nisam imao kao trener. Znači ovaj klub doslovno ima sve, ima kompletnu infrastrukturu, ima svoju dvoranu, ima svoj prijevoz, ima ozbiljne ljude, ozbiljne planove. Tako da mnogi su se čudili što sam iz prve Hrvatske lige otišao trenirati u županijsku ligu. Međutim, sija sam s predsjednikom koji mi je pokazao jednu nevjerojatnu viziju. Moram biti da sam bio skeptičan, nisam vjerovao. Znači, njegova vizija je bila da želi vratiti nešto zajednici.
Teško će Omišani ispustiti prvo mjesto. Zalet je to koji će teško bilo tko zaustaviti. Jedan od najboljih igrača ove sezone je Josip Juretić. Josip Juretić zaista dobro igra ove sezone. Što možeš reći o dosadašnjim rezultatima Omišana i naravno svojim igrama u dosadašnjem dijelu sezone? Pa mislim da možemo biti zadovoljni sa trenutnom situacijom. Imamo znači 8 pobjeda u 9 utakmica. Tu jednu utakmicu možda smo mogli ostvariti bar bod, ako ne i sva tri, ali sve u svemu zadovoljan sam kako trenutno ide. Jesi li zadovoljan svojim statusom i uvjetima ovdje? Naravno, uvjeti su, ne znam, prvoligaški, možda i više od toga, a i sam status u klubu i kao se ljudi odnose prema nama, mislim da je za svaku pohvalu. I dok malobalonjeri guštaju u uvjetima kakve ima samo pokoji klub u Europi, već sada nakon prvog dijela sezone možemo pričati o malonogometnom prvoligašu. U nastavku emisije naša tema je sinkroplivanje, a dvije cure su nam u studiju gošće iz kluba sinkroplivanja Dolfina iz Splita, kluba starog 22 godine. Prije 22 godine klub je osnovao profesor Srđan Petrić. S nama su Mija Bebić-Goreta i Nina Vuco. Srdačan pozdrav, dobrodošli u studio po prvi put u program TV mreže emisiju Dišpit. Evo, ja sam rekao što je se dogodilo prije 22 godine. Mija, koliko već dugo ste vi trener u klubu? Ja sam već trener 17 godina u klubu. Pa to je zaista puno. Da. Jeste prije isto vi... Ja sam plivala. Ono, od početka sam tu. Znači, prvo sam bila plivačica, pa poslije trenerica. A znači, plivanje... Bolje je biti sinkroplivačica. Zašto? Hoćete nam malo našim gledateljima približiti kako bi sad opisali ovaj sport u Hrvata i šire? U Hrvata. Pa znači, sinkroplivanje je neka kombinacija plesa, plivanja, gimnastike, baleta, sve u jednom. Idealno za curicu jedno, jer će i plivat, razgibavat se, a usput je tu i popratno sa glazbom, pa nije dosadno, ni blizu. Dobro, kako vi selekcionirate djevojčice? Muškine plivaju sinkroplivanje? Pa u svijetu plivaju, kod nas još nije bilo zainteresirani. Aha. A da vam sad dođe jedan muškić, bili ga nekako uklopili u tu formaciju? Pa bi, mislim bi. Bi, samo ne znam kako ide sad to na državnoj razini što se tiče natjecanja, ali bi, jer počinje se sve više. Sad je na svjetskom prvenstvu, bili su i muški i kombinirani parovi, muško-žensko i samo žene. Dobro, dođe djevojčica, koliko morala bi jasno znat plivat, ne bojat se vode, biti jole nešto malo plovna. Tako je. I onda vi napravite jedan mali test. Da, koliko treba ima šest godina. Šest godina. Ono, prije je bilo malo, ono, od pet smo upisivali, ali to je premalo do sadin. A one sa pet godina mogu se samo igrati, a opet da se previše godina ne igraju. Da mogu početi nešto raditi nakon. Obično ti vodeni sportovi plivanja, ako se prerano počne i prerano dođe do nekog zasićenja, to isto nije dobro. Nije dobro, zato mi i pazimo. Znači, kad se tako male curice upišu, ne idu one odmah niti blizu natjecateljica. To je više igra. Ono, upoznaju se s vodom, upoznaju se sa sinkrom plivanju, gledaju starije i onda pomalo, znači nakon 2-3 godine počnu tek uopće se približavati nekom natjecateljskom režimu. Dobro, evo recimo Nina od 6. godine trenira sinkro plivanje. Zašto je tebe privukao taj sport? Pa prije sam trenirala ples, ali to mi nije bilo baš zanimljivo. I onda me otac doveo jedan dan na bazen i ne znam, baš mi se svidjelo. Tamo su one seniorke nastupale, izvodile razne skokove i to me je zainteresiralo i htjela sam probati. Dobro, otac te nije slučajno doveo na bazen, kao pogledaj, vidi Nina kako lijepi bazen. Ne, on je trener na bazenu i onda je on znao za klub i onda me doveo, pa malo je on potaknuo i onda sam se upisala. Je li bilo to teško? Šta je bilo teško naučiti prvo? Pa nije mi, znala sam dobro plivati, nije ništa osobito, nego u početku je bilo zabavno, igrala sam se, sve polako to krenilo i onda ima normalno teški stvari, ali to se sve uči, treba vježbe. Dobro, koliko to je već sad 11 godina treniraš, što si doživjela u tih 11 godina, koliko si sad dobra? Kaže trenerica da si jedna od najboljih, ako ne najbolja, da ne uvrijedimo druge koji isto misle da su najbolji. Pa, trebalo je puno vježbe i truda i svakodnevnih treninga. Nije to da mogu jednom otići tjedno i da ću biti dobra. Svaki dan treniram i to je, nema, vježba. Je li teško biti? Koliko dugo možeš biti ispod površine vode? A nisam nikad, ne znam. To ko zaroniš, pa di sam sad, evo pločica, di su ostale?
A pa je, umrem. a nisam nikad, ne znam točno koliko mogu, ali u koreografiji pola je pod vodom, pola je vanka i onda, ne znam. Nije toliko teško. Pa je, ali ono, naviknem se. Dobro. Bilo je tu dosta natjecanja, jel tako? Ima hrvatsko sinkroplivanje, ima kup, ima državno prvenstvo. I tu imamo još nekoliko klubova iz Zagreba, ima što Sisak, Primorje, Vukovaru se osniva. Solinjani su bili pa više nisu. Dakle, ima neka konkurencija, nije to baš sad tako da ima. I u svakom klubu ima popriličan broj djece. Mi imamo oko 120, Primorje ima više od nas iz Rijeke. U Zagrebu, mada ima 4 kluba, imaju svi dosta djece, tako da velika je konkurencija, ima 4 državna prvenstva za sve 4 natjecateljske kategorije. Ima kup u rutinama i u tehničkim rutinama, znači ima, puna je sezona. Imaju li Hrvati i Hrvatice nekog kandidata za olimpijske igre? Pa moramo li da imamo. A sad, hoće li se izrealizirati plan? Imamo izbornicu, imamo reprezentaciju, sad treba se kvalificirati, dosta se teško kvalificirati, jer samo 8 ekipa na svijetu, cijelome, može raditi tu disciplinu tim koja je olimpijska disciplina. Da, samo 8 cura. Na olimpijskim igrama može biti duo, je li duo i, može, i tako tim? Tako je, i duo. U duo ima malo više mogućnosti da se možda kvalificiramo, jer nije 8, nego ne znam, 12 ili možda malo više može ekipa doći na olimpijadu. S obzirom da u Splitu ima isto 120 djevojaka, djevojčica koje treniraju, kako se vi snalazite u onoj gužvi na splitskim bazenima? Pa tako baš snalazimo, kako god znamo. Mislim, to je sve dogovori nas i vaterpola i plivačkih klubova. Svi smo se mi nekako tu dogovorili da pokušamo raditi u najboljim uvjetima koje imamo trenutačno. Pa tako u dogovoru s njima se rotiramo, imamo vanjski bazen, 50-metarski bazen, pa se sve mijenja. Da imamo sad previše prostora, nemamo, ali snalazimo. Imate reviju sinkroplivanja 22. prosinca, to je nešto standardno što se viđa i kažete pune budu tribine. Tako je, to znači imamo dvije takve revije, imamo božićnu i imamo inače ljetnu na kraju sezone, znači tu roditelji vide sve što se napravilo u sezoni, a ova božićna, ona je onako drugčija zato što je duh Božića nekako je nama svima draža. Tu isto početnice prvi put se prikazuju roditeljima, cijeli klub nastupa sa stvarima koje su napravile do tada. To nije ona, recimo da je ljetna kvalitetnija, a ova toplija. Jer je cijela sezona na kraju, pa onda ima više koreografija i budu pune tribine, jer sve naše plivačice, ovih 120 će nastupiti. Sigurno će doći, osim roditelja i bake, djedovi, prijatelji. I to stvarno bude lijepo da vidim. Da, pune tribine. Nina, ima tu sad neke kategorije pa discipline, pa duo, pa solo, pa tim. Gdje se ti najbolje snalaziš? Tim i kombinacija. A što je kombinacija? Kombinacija je od 10 plivačica gdje imamo izmjenično. Negdje radi možda 5 plivačica, 2 plivačice i jedna. To mi je najdraže zato smo tada svi i onda mi ono lakše okruženje u bazenu. Što kad se dogodi pogreška, zaravno ješ krivo, odeš tamo plutaš negdje. Kako se to ispravi? Izađi na smisli i nastavi dalje. Nema. Ali to se baš ne događa često. Pa desi se, ali ne to. Pokušavamo da se događa sve ređe. A su li ti treninzi naporni? Kako to izgleda? Što se prvo radi? Kako izgleda zagrijavanje? Je li sad postoji nekakva metodika kako doći do razine da se pravi trening? Imamo suhe treninge, kad snagu, kad rastezanje, fleksibilnost. Zatim se rasplivavamo i onda vježbamo koreografiju i elemente koje imamo. Da, postoji neki element koji je tebi najteži? Trenutno porpoise. Porpoise? Što bi to predstavljao taj, kako to izgleda? Možeš li nam malo to? Objasni. Stoji se, noge stoje na površini vode i treba se digniti stat ravno kao stoj na vani samo pod vodom. Noge su izvana, cijelo tijelo je pod vodom. I onda se treba vrtiti na tome, ne još spuštati dole i to je to. Ali treba ima visoku visinu i to je problem. Visoka visina, ali ne smije se ima niska visina. Normalno. Dobro. Trenerice, kako se curice mogu javiti? Ove 6-7 godina djevojčice male početi trenirati. Vidio sam aktivanje Facebook. Pa najbolje preko Facebook stranice. Jer poslati poruku ili imamo tamo naš kontakt telefon, kontaktirati na mobitel, mail, šta god. Mi smo dostupni 24 sata. Imamo li nešto čemu težimo sad kad govorimo o klubu sinkroplivanja Dorfina? Što bi volili postići? Jesmo li ikad bili prvaci države? Jesmo li ikad imali neke
značajnije međunarodne nastupe. Jesmo, evo pa Nina koja nam je u studiju je bila prvakinja države i u solu i u duu, a bila je na kupu i u timu i kombinaciji. Tako da recimo da težimo da Nina opet bude prvakinja i da imamo dosta Nini. Ali isto tako i da ekipno budemo prvaci, a međunarodno imamo baš prije 2 godine, mislim da 2016. Tako, bili smo u Bratislavi i na opće iznenađenje bili smo seniorski prvaci. Usred Bratislave, bez vlastitih sudaca u konkurenciji Mađara i ne znam koja sve bija tamo. Koja sve međunarodna natjecanja postoje? Pa imate ovako ove kupove međunarodne na koji način ne idu reprezentacije, nego klubovi imaju normalna FINA i LEN natjecanja koji u svakom sportu gdje idu reprezentacije, svjetska, europska, ne znam, Common Cup, gdje su mediteranske države i tako. Nema tu sad nešto previše putovanja, pa sad stalno fali nešto novaca. Ha, imamo, kako znači... Kako se s tim nalazite? Teško. Mislim, teško, ali ono, imamo, znači, ta 4 državna, 2 kupa i težimo uvijek izaći vani, ali to nije lako izvesti, jer su ta natjecanja skupa. Tu nemamo, znači to grad naravno ne pokriva, ne bi mogao pokrivati svačije želje za izlazak na međunarodno natjecanje i onda tu moramo ono tražiti sponzore da bi izašli. Ali to naše cure najviše vole i to je recimo nekakva nagrada, onda se uvijek trudimo da to bude, ali ne uspijemo uvijek u tome. Bravo, evo gledatelji naše emisije mogu sa više informacija se javiti na Bazene na Poljud, pronaći klub Sinkro plivanja lako je na internetu. Osim toga, najbolje što Dolfine znaju napraviti je sigurno 22. prosinca u na bazenima 18.30. Pa dođite, vidite, pogledajte je li to za vašu djevojčicu ili dječaka, da bude prvi u Splitu koji trenira sinkro plivanje. Hvala mi i Bebić Goreta, trenerici, i Nini Vucu, natjecateljici mlade 17-godišnjoj sinkro plivačici. Puno uspjeha u radu i neka bude dobra revija krajem prosinca. Hvala. Eto, dragi gledatelji, došli smo do kraja još jednog izdanja emisije Dišpet u programu Mreže TV. Mi ćemo opet s vama biti za tjedan dana. Do tada ostajte dobro, zdravo i veselo.